James Allen, 29. svibnja. U svemu upotrebljavaj razum. Sve provjeravaj. Budi željan spoznati i razumjeti. Razmišljaj logično. Budi dosljedan u riječima i djelima. Upotrijebi reflektor znanja za uklanjanje zabluda i pojednostavljivanje svog uma. Oštro preispituj samog sebe. Odbaci uvjerenja, glasine i nagađanja, te steci znanje. Onaj koji se oslanja na znanje, stečeno praksom, ispunjen je uzvišenim, a opet poniznim samopouzdanjem i moćno zbori riječi istine. Ovladaj metodom razlučivanja. Nauči razlikovati dobro i zlo, uvidjeti životne činjenice i razumjeti njihove međusobne odnose. Probudi da u svim stvarima i materijalnim i mentalnim vidi uređeni slijed uzroka i posljedice. Ovim razotkrivaš bezvrijednost grijeha i žudnje za užicima, te slavu i radost života, uzvišene kreposti i besprekorne čistoće. Istina jest, kaos ne postoji. Obuči svoj razumijevanju nepogrešivo pravednoga, velikog zakona, uzroka i posljedice.